Ne, pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u vijesti. U ponoć na snagu stupaju ublažene mjere protiv koronavirusa. Ukinuta je naime zabrana privatnih okupljanja, dok je na javnim okupljanjima dopušteno do 100 osoba. Na svadbama će sada moći biti 120 uzvanika. Pritom će organizatori morati voditi računa o tome da su svi cijepljeni, imaju potvrdu o tome da su preboljeli COVID ili važeći negativan test. Radno vrijeme restorana i slastičarnica koji od sutra mogu posluživati hranu i u zatvorenim prostorima produžuje se do 23 sata, a do 23 sata produžuje se i radno vrijeme automat klubova, kasina i mjesta za klađenje. S radom ponovno mogu početi plesne škole, radionice, kulturno-umjetnička društva i dječje igraonice. Novosti očekuju i sve korisnike javnog prijevoza. Ukida se ograničenje od 40% popunjenosti, no ostaje obveza nošenja maske. Dopušta se održavanje sajmova na otvorenom. Sve novosti rezultat su povoljnije epidemiološke slike. Naime, u Hrvatskoj ovoga tjedna gotovo 42% zaraženih manje nego prošloga. Tjedna nam incidencija nakon dugo vremena pala ispod 100, iznosi 81. Dvotjedna je nešto preko 200, očekujemo ovaj tjedan da će se spustiti ispod 200. Podsjetio bih da je u vrhu ovog trećeg vala ona bila i preko 800 i da smo bili među 15-16 europskih regija sa najvećom incidencijom to vrijeme kad je Hrvatska jako loše stajala. Udomiteljstvo za djecu i starije i nemoćne osobe u Hrvatskoj i dalje je nedovoljno razvijeno, jer potreba na terenu je puno više nego je registriranih udomitelja. Stoga su u Slavonskom Brodu osnovane dvije nove udruge udomitelja koje će pokušati promijeniti trendove na bolje. Riječ je o udruzi udomitelja djece i mladih Potjeh, čija je osnivačica i predsjednica dugogodišnja udomiteljica Ivana Pernar, te udruzi udomitelja za stare i nemoćne Atlas, koje je osnovao Tomislav Mić, magistar sestrinstva. U Brodsko-posavskoj županiji svega je 50 udomitelja za starije osobe, tek 30 njih za djecu. Ciljevi naše udruge su briga za starije i nemoćne, zaštita njihovih prava, osiguranje dostojnog života, jer svi se želimo potruditi, svi želimo da nam bude bolje i nama i korisnicima i njihovim obiteljima. Cilj naše udruge je pomoći još više udomiteljima za još kvalitetniju skrb za našu djecu i za naše mlade, pokazati javnosti što je to zapravo udomiteljstvo, što mi to radimo. Ranč Ramarin u Garčinu jučer je bio jedna od destinacija obilaska predstavnika turističkih agencija iz cijele Hrvatske. Naime, Hrvatska turistička zajednica u suradnji s regionalnim turističkim zajednicama, a s ciljem osnaživanja Slavonije na turističkoj slici Hrvatske, organizirala je trodnevno studijsko putovanje za predstavnike 16 domaćih turističkih agencija. Od 25. do 28. svibnja posjetit će brojne lokacije u svih 5 slavonskih županija, od Noskovaca preko Papuka, Brodskog Stupnika i Garčina, sve do Vukovara i Erduta. Želimo postići da naše agencije u svojim aranžmanima zastupljenije znači uvrste Slavoniju, kontinentalni turizam općenito i na taj način da se bolje afirmiraju i gospodarstvo Slavonije i turistički dolasci i noćenja. Organiziram još uvijek često, evo pa i u ovoj situaciji. Prošla naša grupa bila je prošli mjesec u Slavoniji, a sljedeći polazak je sljedeći mjesec, znači u lipnju opet imamo novu grupu, tako da jako puno radi na promociji Slavonije i nekako poznavajući ovaj čitavi kraj, možda iz prve ruke najbolje to i prezentiram i prenesem i to je razlog zašto u stvari često se ljudi odazivaju. U finalu županijskog nogometnog kupa u Orijovcu domaći Oriolik je sa 4-1 nadigrao Marsoniju. Bio je to sudar dva najbolja kluba u županiji koji su se borili za prvi i jedini trofej u sezoni. Za Orijovčane je ova sezona više nego uspješna jer su u prvenstvu u gornjoj polovici dok su došli do četvrtfinala Kupa Hrvatske, što je za klub povijesni rezultat. Kruna ove sezone stigla je sada u osvajanju Kupa Županije. S druge strane, Marsonija u prvenstvu nije uspjela zadržati vodeću poziciju, te bi osvajanje Kupa koliko toliko ublažilo rane od ove sezone koje još više otvorio Oriolik sa zasluženom pobjedom.
Crveni su za prvih 45 minuta postigli čak 4 gola preko Morbera, Jurića, Marušića i Batala, dok su Brođani tek u drugom poluvremenu preko Mihića ublažili poraz na konačnih 4-1. Tako su Oriovčani u svom 12. finalu došli do 7. naslova pobjednika Kupa, dok je Marsonija ostala na 4. Uz dobru domaću igru treba istaknuti kako je momčad Milana Tomljenovića kažnjavala sve pogreške Marsonije za uvjerljivu i pomalo neočekivanu pobjedu. Ovo je sad jednogodišnji ciklus koji je završen uspješno, jer mi smo sigurno sad najuspješniji kolektiv u županiji. Govorim o ovim kupu, jer smo i u četvrtfinalu i ovdje završili kupa ponovo. I rezultati ovi koji su bili su svi odbisivali, rekli smo ono prije na početku prvenstva, zbog igračkog kadra, kao neće šta će biti, borba za opstanak. Srećom, mi smo se digli i ostvarili smo veoma dobre rezultate koje smo, možemo biti ponos Orjevcu, a i šire. Jednostavno pokazuje što se može da zna. Ma, Polona je definitivno najlošija, ali slušajte, probaj čestito Orjevcu na potpuno zasluženoj pobjedi. I na svu sreću su prvo poreme samo 4 puta pucali prema golu, da su pucali više, vjerojatno bi dobili i to. To se pokazuje kako smo ušli u utakmicu, kako smo igrali to prvo poluvreme. To ne manjuje pobjedu Orjevca koji je zasluženo vodio 4-0 i bio puno bolja ekipa na terenu. Drugo poluvreme su ljudi normalno malo stali. Sad na našu sreću mi smo uspjeli zabiti jedan gol, ali mislim blaštan rezultat. Ali mislim kako radimo, kako treniramo, kako se ponašamo, to na kraju sve dođe na naplatu. Danas nas očekuje promjenjivo sunčano vrijeme. Pred kraj dana lokalno su mogući pljuskovi, vjetar slab do umjeren sjeveroistočni, a dnevna temperatura danas ide do 25 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima. Želimo vam ugodan nastavak ovog dana. Lijep pozdrav!